Prave ljudske vrijednosti pokazuju se u najtežim trenucima. Zato želimo iskoristiti ovu prigodu da zahvalimo svim našim zaposlenicima, a posebno onima u trgovinama i skladištima, te svima ostalima iz cijelog lanca opskrbe. Našim ljudima koji brinu da imamo sve što nam je potrebno za normalno odvijanje svakodnevnog života. Zahvaljujući vama, ove teške okolnosti podnose se lakše. Hvala vam! Uvijek smo uz vas. Lidl.